Hvala, dobar dan svima. Evo, već po cijeli dan, danas dan, ne stignem svima vama se pojedinačno ni dati izjavu, ni obrace, pa ćemo ovim putem sam htio samo da imamo jednu cjelovitu zajedničku izjavu. Mi smo pri kraju svih naših procesa što se tiče odbora i svega i postavke za pregovore. Danas 18 sati imamo predsjedništvo koje će usvojiti to. To će kasno završiti, vjerojatno noć, tako da nećemo imati i ovaj izjavu za medije nakon toga. Što se tiče ostalih stvari, kao što znate, imamo neformalne konzultacije, razgovore, pokušavamo sa svima. Ovim putem nije mi jasno s ove lijeve strane uopće s kim bi trebali pregovarati, pa evo, tajnik i ja smo baš razgovarali oko toga. Volio bi da znamo koji je taj pregovarački tim s njihove strane, što niče HDZ-a, jasno je da oni imaju pregovarački tim. Tako da mi ćemo danas završiti svoj dio koji će biti naš programski načelni okvir. Imaćemo pregovarački tim formalni i dalje ćemo krenuti u pregovore. Znači, očekujemo da od sutra krenemo pregovore sa svim stranama i to je to. Evo, to je kratki uvod, slobodno sam pitanja sva i...